Evo, dragi moji, da vam se javim s nekoliko riječi. Danas je dan naše brigade, naših tigrova. 31 godina kako su tigrovi oformljeni, 31 godina je prošla od kada je ta brigada, možemo reći slobodno, i predvodila Domovinski rat. U toj brigadi je u stvari malo je riječi i videa koji bi se mogli snimiti. Ta brigada je svaki čovjek koji je kroz nju prošao, koji je u njoj stradao, i svakom od njih bi trebalo posvetiti neko vrijeme. Međutim, moj motiv i ovaj video, nadam se kratki, koji ću sada snimiti, je u stvari jedna bol, jedna tuga, jedan žal za tim vremenima kada smo zaista bili ponosni i na naše sudjelovanje u Domovinskom ratu, i na naše sudjelovanje u stvaranju države, na naše sudjelovanje u svemu što se u novoj povijesti događalo. Međutim, ja već dugo ne mogu slaviti niti obljetnice, niti pobjede, jer zadnje 2 godine naša domovina je okupirana, izdana, prodana. Ti procesi su počeli ranije i nije to samo zadnje 2 godine, ali ovo što se sada događa je vrhunac cijele te izdaje predvođene tom svjetskom agendom masonskih lobija, tih globalističkih mešetara, nažalost, u kojem sudjeluju naši vlastodržci, naša opozicija, naši takozvani domoljubi, desničari, takozvani kršćani, katolici. I ovo neće stati. Nema stajanja. A svemu tome je razlog jer smo obezboženi, jer smo odbacili Boga, jer smo odbacili Isusa Krista, jer je naša vjera mlaka, gotovo vjera koja nema snagu niti pojedinačnih obraćenja, a kamoli obraćenja naroda. Ovaj video u stvari ne snimam da bi se bavio svim detaljima i objašnjavanjima, nego čisto da izrazim tu jednu svoju bol koju nosim u srcu. I danas kada sam odlučio u stvari objaviti podsjećanje na našu obljetnicu i uputiti čestitku i sebi i svim našim tigrovima i tigricama, nisam bio siguran da li to učiniti ili jednostavno ponašati se kao da toga nema. Teško je slaviti nekakve prošle pobjede kada u ovom vremenu idemo iz poraza u poraz. Ovo što je pred nama, samo Bog dragi zna kako će završiti, a On je to sve i najavio i navijestio, ali mnogi od nas i mnogi i od moje braće kršćana i od onih koji nas predvode ili su zabili glavu u pjesak ili su jednostavno postali sluge tog sotonskog sustava i sistema. Međutim, naša nepokolebljiva nada je gospodin Isus Krist, njegovo savršeno djelo na križu koje je učinio, i mi koji živimo s tom vjerom ne bojimo se niti ovog vremena, niti ovog progona koji je pred nama, niti bilo čega što su nam svi ti sotonski sluganovići pripremili. Evo vas koji se još uvijek odupirete, kojima ne pada na pamet da se priključite ovom vremenu, ovog novog, normalnog, dajem jednu podršku, jednu bratsku ljubav, ali pozivam i sve vas koji ste možda trenutno podlegli da se probudite, da se ne bojite, jer sve ovo što oni čine, čine na način da nas isprepadaju, da nas uplaše, da nas ucijene. A onaj ko ne pozna gospodina Isusa Krista, ko ga nije pustio u sebe, ko ne živi s njim, je u velikom strahu od ovog svijeta. A mi koji živimo s Kristom, mi se ovog svijeta ne bojimo, kao što se nije bojao i naš gospodin Isus Krist. Neka vas sve blagoslovi i čuva naš Bog, Otac na nebesima, u presvetom i po presvetom imenu našega gospodina Isusa Krista.
Amen. Aleluja.